Good afternoon, everyone. Dobar dan svima. Molim sekretara da najavi predmet. Good afternoon, Your Honor. Dobar dan, ovo je predmet IT-03-68-I. Tužilac protiv Nasera Orića. Sudac, hvala. Molim strane da se predstave. Optužba, dobar dan časni sude, dobar dan drugoj strani. Optužbu zastupaju Mari Tuma, gospođica Fleming i ja, Eckhard Widhoff, viši zastupnik optužbe. Sudac, hvala, a obrana? Good afternoon, ja ona. Obrana, dobar dan časni sude, moje ime je Vasvija Vidović i ja sam branitelj gospodina Nasera Orića. Sudac, hvala vam, gospođo Vidović. Gospodine Oriću, molim vas da ustanete. Da li čujete postupak na jeziku koji razumijete? Čujem i razumijem. For the records and identification. Za potrebe zapisnika, molim vas da nam kažete vaše puno ime i prezime. Ja se zovem Naser Orić. Would you please also state your... Molim vas da nam također kažete ime vašeg oca i vaše majke. Moj otac se zove Džemal, a moja majka Hata. Thank you. Hvala. Recite nam mjesto i datum vašeg rođenja. 3. marta 1967. Selo Potučari, opština Srebrenica. Thank you. Hvala. Izvolite sjesti. Hvala. The indictment against the accused. Optužnica protiv optuženog gospodina Orića je potvrđena od strane jednog drugog stalnog suca ovoga suda i to 28. marta 2003. Nalog za hapšenje izdan je istog dana. Optuženi je uhapšen 10. aprila 2003. godine u Tuzli u Bosni i Hercegovini i prebačen u pritvorsku jedinicu ovoga suda sljedećeg dana. Nakon transfera optuženog, predsjednik Međunarodnog suda ovaj predmet dodijelio je raspravnom vijeću broj 3. Ja sam jedan od sudaca tog vijeća i mene su odredili za predraspravnog suca u ovom predmetu. Danas se ovdje održava početno pojavljivanje optuženog i to po osnovu pravila 62 pravilnika o postupku i dokazima. Prvo što moram učiniti danas je da se uvjerim da je optuženi razumio optužnicu. Gospođo Vidović, da li je optuženi primio optužnicu? Ja, ona, here. Odgovor, da, primio je optužnicu. Sudac, na jeziku koji razumije? Odgovor, da, na jeziku koji razumije. Sudac, hvala. Pravo je optuženog da mu se optužnica pročita u cijelosti na jeziku koji govori i razumije. Gospođo Vidović, da li vaš klijent želi da se ovdje sada pročita optužnica u cijelosti? My client understood the indictment. Odgovor, moj klijent je razumio optužnicu i smatra da nije potrebno da se optužnica danas ovdje ponovo čita. Sudac u redu, hvala. Sljedeći korak je zatim izjašnjavanje o krivici po optužbama sadržanim u optužnici. Optuženi se može izjasniti o krivici u roku od 30 dana od početnog pojavljivanja. No on se također može izjasniti o krivici i danas ukoliko to želi. Gospođo Vidović, što su namjere vašeg klijenta? Da li se želi danas izjasniti o krivici ili to odgoditi za kasnije? He wants to plead today. Odgovor, on se želi danas izjasniti o krivici.
sudac. Gospodine Oriću, ja ću zamoliti sekretara da vam pročita svaku točku optužnice, a ja vas molim da se izjasnite o krivici po svakoj točci. Također molim vas lijepo da vaši odgovori budu ograničeni na kriv sam ili nisam kriv. Molim sekretara da pročita točke optužnice jednu po jednu optuženom. Yes, Your Honor. Count. Sekretar, točka 1. Ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja. Kažnjivo po članovima 3 i 7.3 statuta Međunarodnog suda i sankcionirano članom 3.1a Ženevskih konvencija. Sudac, gospodine Oriću, kako se izjašnjavate po toj točki broj 1? Časni sude i poštovana gospodo, nisam kriv. And count two, please. Točka 2, molim, sekretar. Točka 2, okrutno postupanje. Kršenje zakona i običaja ratovanja. Kažnjivo po članovima 3 i 7.3 statuta Međunarodnog suda i sankcionirano članom 3.1a Ženevskih konvencija. Sudac, kako se izjašnjavate po točki 2, gospodine Oriću? Časni sude i poštovana gospodo, nisam kriv. Thank you. And count three. Hvala. Točka 3, molim. Sekretar. Točka 3. Bezobzirno razaranje gradova, sela i naselja koje nije opravdano vojnom nuždom. Kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo po članovima 3b i 7.3 statuta Međunarodnog suda. Sudac, hvala. Kako se izjašnjavate po točki 3? Časni sude i poštovana gospodo, nisam kriv. Yes, count four. U redu, molim točku 4. Sekretar, točka 4. Pljačka javne ili privatne imovine. Kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo po članovima 3e i 7.3 statuta Međunarodnog suda. Sudac, gospodine Oriću, kako se izjašnjavate po toj točki? Časni sude i poštovana gospodo, nisam kriv. And our final... Sudac, i točka koja je posljednja. Sudac, ispričavam se, u krivu sam. Sekretar, točka 5. Bezobzirno razaranje gradova, sela i naselja koje nije opravdano vojnom nuždom. Kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo po članovima 3b i 7.1 statuta Međunarodnog suda. Sudac, gospodine Oriću, kako se izjašnjavate po točki 5? Časni sude i poštovane gospodo, nisam kriv. Thank you. Sudac, hvala. Točku 6, molim. Sekretar, točka 6. Pljačka javne ili privatne imovine. Kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo po članovima 3e i 7.1 statuta Međunarodnog suda. Sudac, gospodine Oriću, kako se izjašnjavate? Časni sude i poštovana gospodo, nisam kriv. Thank you. Sudac, hvala. Izvolite sjesti. Very well, this concludes the first part. U redu, time je završen prvi, najvažniji dio današnje rasprave. A sada moram podsjetiti optužbu da u skladu sa pravilom 60A1 u roku od 30 dana obrani moraju na jeziku koji optuženi razumije dostaviti sve popratne materijale koji su išli uz optužnicu kada je optužnica poslana na potvrdu. Isto tako, valja dostaviti sve prethodne izjave koje je optužba dobila od optuženog. Isto tako, dozvolite da se sada obratim obrani i da kažem da će obrana imati rok od 30 dana za podnošenje preliminarnih podnesaka
ukoliko to bude željela učiniti, nakon što primi sve popratne materijale. To je regulirano pravilom 66 pravilnika o postupku i dokazima. I sada bih želio zapitati strane, ima li bilo kakvih stvari o kojima žele u ovom trenutku govoriti. Optužba, časni sude, kad je riječ o optužbi, nemamo nikakve daljnje observacije. Optužba dobro zna kakve su obaveze objelodnjivanja i mi ćemo se njih držati. Sudac, hvala. Obrana, molim. No, your honor. Obrana, ne, časni sude. Nemamo ništa za dodati u ovom trenutku, ne želimo otvarati nikakva pitanja. Sudac, gospodine Oriću, da li vi želite nešto reći u ovom trenutku? A posebno s obzirom na vaše hapšenje ili nešto drugo? Časni sude i poštovana gospodo, nemam ništa da kažem. Very well. U redu, hvala. Izvolite sjesti. According to the rule 65... U skladu sa pravilom 65 ter, pred raspravnom sucu u obavljanju njegovih dužnosti može pomagati i jedan od viših sudskih savjetnika vijeća. Nažalost, ta osoba u ovom trenutku nije ovdje, ali želio bih ipak preporučiti da se održi konferencija na kojoj će sudjelovati obje strane, kako bi se razgovaralo o pitanjima koje se tiču priprema za suđenje i organiziranja plana rada. Strane će o tome biti obaviještene. Želio bih da se ta konferencija po pravilu 65 ter održi prije statusne konferencije koja se mora održati u roku od 120 dana od danas. I ukoliko nema više ništa o čemu treba govoriti, ova je sjednica završena. Molim, ustanite.